Pozdrav ljudi, već dugo nisam snimala i odlučila sam snimiti ljetni vlog i vodim vas sa mnom na more. Reci mi istinu. Ne znam za vas, ali ja jako volim more, tako da jedva čekam doći do dolje i osvježit se i skupat se. I slijede scene mora. Da vam pokažem ovaj pogled. Došla sam konačno. Evo, meni je ovo odmor i snova. Ali sam čula za neke ljude da na ljeto rađe idu u planine. Tako da mi pišite u komentarima jeste li morski ili planinski tip. Ja sam definitivno za more i za sunčanje cijeli dan. Nedavno mi je jedna djevojka poslala poruku na Instagram i vidim da gleda ove vide i tražila me neki savjet i baš sam iz tog razgovora shvatila ovako neke stvari kako mi mladi, reći ću vjernici, i pogotovo djevojke si stvaramo neke pritiske od toga da se moramo do određene godine udati, od toga da kad upoznamo nekoga odmah u glavi ono, jel to moj budući muž ili žena, želim odmah znati, Bože daj mi neki znak. Jednostavno kao da neke korake smo si nametnuli da preskočimo. I shvatila sam pogotovo sad dok sam tu negdje u prirodi u osami koliko je važno živjeti u trenutku i da svi ti neki pritisci zapravo nigdje ne postoji, nigdje ne piše u Bibliji, niti je Isus to propovjedao, nego smo se mi kao društvo to stvorili. Tako da, evo, malo ću si ovih dana osvijestiti to, da živimo u sadašnjem trenutku. Ne bi ovo bio vlog da vam ne otpjevam jednu pjesmu koja me asocira dok sam na moru. I vjerojatno ćete pogoditi koja je to pjesma. Ljubav kao ocean. Stojim tu pored tebe, gdje je milost tako neodoljiva, predivna. Dok me gale ruke neba, osjećam taj miš što traje zauvijek, zauvijek. Budiš me, sebi bliže zoveš me i tebi dajem sve. Tvojoj ljubavi, tvojoj ljubavi. Tvoja ljubav kao ocean nikad ne prestaje, s tobom ja imam sve. Isuse, čuj vapaj srce, svjetlo lica tvoj.
sve današnjeg videa. Hvala vam što ste gledali. Hvala vam što mi se javljate na Instagramu i šaljete mi duhovne poticaje i pitanja. Tako da sam ja dobila inspiraciju da vas potaknem da, evo, nakon ovog videa izvojite 10 minuta svog vremena i pročitate neki odlomak iz Biblije. Mislim da će se njemu svidjeti. I vidimo se u idućem videu.